Lu i Kapo. Lu, koliko ima? Lu ima 3 godine, a on godinu i pol, godinu više. Lu je cura od 3 godine, a Kapo ima godinu i 6–7 mjeseci. Ja sad snimam i želim ovome milijonskom auditoriju dobar dan sa ova 2 prekrasna Dobermana, koji su mi još da pače i susjede, to i tim se mogu pohvaliti. Nešta su lipi, nešta su super poslušni, a vi niste profesionalni trener. Čudom se čudim, jer licencirane trenere sam kao upoznao, pa sam vidio kako su im pasi poslušni, ali vi ste izgleda super licencirani trener. Ne podilazi, nego stvarno vidim po poslušnosti. Oće, ona pogotovo cura uvijek bolje sluša. Muški zna malo, on zna malo po svoju, ono, odlutati i to. I ne poslušati sve, ali ona sluša puno bolje. Je li isto leglo? To se vidi, nije isto leglo. To se vidi i po loptici, naprimjer, kad bacite lopticu, on će uvatiti lopticu i igrat će se sa njom, neće je vratiti. Da. A ona je svaki put vrati. Da, ona zna da je bačena ne za igru, nego za donijeti, jel? Bez komande. I nju bi se dalo naučiti sve komande i sve samo na lopticu. Njoj je loptica ko hrana. Da, da. Znači ono što njemu dan, ovaj jedan keksić što imam uvijek kod sebe da ih nagradim, naprimjer kad mu kažem komandu sjedi, bravo, i onda mu dan keksić taj dan uvijek. Da. Znači da napravio nešto dobro i to je to. Ajme kako vam zavidim, prošli put kad smo se vidjeli bili ste na bicikli, njih 2 kraj su trčali. Ajme kako vam zavidim, ne na ono da mi ih je, lako je do njih, jeli, imati 2 pasa, to se malo ko usudio, pa gotovo 2 Dobermana. Svaka vam čast na hrabrosti. Nisu vam prvi pas ili jesu? Nisu, imao sam prije, dobro, sjedi, lezi. Bravo, čekaj. Imao sam prije ovoga boksera. I to 3 komada. 3 odjednom? Ne, nego jedan za drugim. A, jedan za drugim, da. Prije Dobermana. I kako sam upoznao ovu curu, tu iz Splita, ona je imala ovu. Ona je već imala kuju i onda sam ja uzeo muškog. Kapo. Tako. Malo su se poigrali, malo su se zaigrali i dosta im za danas. Da nemam dogovoreno, ja bih bio s vama cijeli dan dok je traje memorija, ali nažalost imam, pa evo neka za naš prvi susret ovo bude sve. A vidit ćemo se ovih dana i napravit ćemo više snimki i više fotografija. Hvala vam lijepa. Hoćete mi ostaviti broj sad? Je, sve ću vam ja ostaviti.